Vrijeme je za glazbene vijesti CMC televizije. Jelena Rozga novi album predstavila mnogobrojnim fanovima. Koncertom obilježeno 10 godina zaklade Ana Rukavina. Premijera Superstari. Jelena Rozga brojnim je fanovima u kafe baru i music shopu Nova ploča u Zagrebačkoj Bogovićevoj ulici predstavila novi album Moderna žena. Zaista je divan, dugo smo radili na njemu, ja sam ga čekala zaista ko malo dijete. Album sam nazvala, kad smo se sve razmišljali kako nazvati album, kad smo imali sve pjesme skoro pa gotove, ćemo nazvati album Pismo glava. To je bila jedna od ideja, jedna moja frendica. Onda je Tonči rekao, ne pijem, ne pušim. Ja sam samo onako, ko prava vatrena dalmatinka, uletila, ne, album ću se zvati Moderna žena. To je jako, to je konkretno, kratko i jasno. Žene 21. stoljeća, žene koje znaju što hoće, žene koje se znaju izboriti za sebe, žene koje su samostalne, svjesne svega i... To je to, to je takav album, to su takvi tekstovi, jaki tekstovi, mislim da će se svaka žena naći u svakoj pjesmi, ne samo u Modernoj ženi, nego u svakoj pjesmi koja se nalazi na ovom albumu. Ovaj album nije samo zbir pjesama, to jest je jedan presjek karijere u ovih proteklih 5 godina, ali u svakom slučaju jedna najava budućeg tijeka karijere, koje smo postavili tako malo sa ovim pjesmama. Pismo glava, Moderna žena, pogotovo ne pijem, ne pušim. Tako malo je jedan da kažemo otklon, pomak prema pop glazbi. Koliko je publika željno očekivala Jelenin novi studijski album, dokazala je velika gužva na potpisivanju albuma. Preslušali novi album? Nisam još. Ali evo, sad sam ga upravo uzeo, pa jedno čekam da ga poslušam. Kupili smo CD, sad čekamo potpis i ovoga, čekamo sljedeći koncert kad bude, da idemo na koncert. Preslušala je novi album? Yes, na Deezeru, odličan je. Super je, ja? Super. A ove nove dvije pjesme, kako ti se čini? Također, sve pohvale i stvarno ponosna sam kao fan na nju. Evo, radi toga što mi piše na majici. Naježim se svaki put kada čujem. Jesi preslušao novi album? Jesam, na Deezeru je. Već sam ga, davno sam ga preslušao. I kako ti se čini? Pa sviđa mi se, pogotovo ove nove pjesme. Okej su, ali ove stare, ja volim više ove, koje su više na pop. Najvjerniji fanovi strpljivo su čekali na potpis omiljene pjevačice. Ja ih ne mogu više nazvat fanovima. To su neki su ljudi, sada meni postali veći prijatelji. To su ljudi koji zaista godinama dolaze na moje koncerte. Poslije koncerta mi se družimo, pričamo o svemu, to su zaista ljudi zbog kojih ja radim ovaj posao, zbog kojih se borim i koji mi daju onako baš vjetar u leđa. Ja sam ugodno iznenađen, ja ne znam kad sam zadnji put potpisivao, ono, još 80. godina i onako na koncertima kada poslije koncerta potpisuješ CD, onda ima ovakve jedne situacije, ovako ti dođu baš tvoji fanovi, to je okej. Okay. No, mislim da su ono svaka koja je izdala u zadnje 2-3 godine, a koje su na ovom albumu, da su sve bili veliki hitovi, a i ove nove su mi odlične, meni je recimo Moderna žena baš, mislim da će biti jako veliki hit. Pjesme su zaista super, u relativno kratkom periodu su izašle jedna i druga, pa se ono nadmeću koja je bolja, ali ono evo i meni isto favorit Moderna žena i mislim da će biti zaista veliki hit. Samo 3 dana od početka službene prodaje albuma zavladala je potražnja kakva već dugo nije bila za nekim diskografskim izdanjem. To je zaista velika, velika stvar u ovo vrijeme diskografije. Ja sam toliko sretna i toliko ponosna i naravno da se moram zahvaliti svojim fanovima, dragim prijateljima koji su stvarno prvi dan već trčali i u CD shop da kupe ovaj CD. Hvala vam puno. Diplomirala sam probleme, izbjegavala svađe i scene, jer preživi žena samo kada sebi je vjerna. Ti bi mijenjao me za neku mlađu, takve ko ja, rijetko se nađu, a neću, neću, ne, da me jadnice žale. Ja sam igrala fair, fair i pošteno, tebi je sve, sve
zavede mlađe. Koncert Želim život na zagrebačkom trgu Bana Jelačića okupio je više od 10.000 ljudi koji su svojim dolaskom podržali 10. godišnjicu rada zaklade Ana Rukavina. Živi smo, zdravi smo i možemo sudjelovati u ovom programu ovako na način da prozovemo ili ukažemo ljudima da smo u mogućnosti, sigurno u mogućnosti pridonijeti ili pripomoći ljudima koje je potrebito u ovom obliku i na sto načina i sto razloga zbog kojih se rade ovakvi programi, ali ovaj zaklada Želim život, Jana Rukavina i ta priča, mislim da se trebalo bi uključivati u ovakve programe, jer kažem opet, mi smo ok, pa možemo razmišljati na taj način, a sigurno može pridonijeti ova svaka naša skretanje pozornosti na to, pa kroz glazbu, kroz sve, mi smo tu, pa glazba, pa sviramo, pa ljudi vole, pa mi kažemo, imajte obzira da danas, sutra dolazimo u takvu situaciju, tako da rado se i uključimo u ovakve programe gdje se na taj način može reći onima koji ne znaju, recimo, možda to puno još, da smo ovaj sutra sigurno spremni pridonijeti, pa kako god je to i na koji god je način moguće, jer, kažem, ako možemo, zašto ne? Opća opasnost, Vatra, Maja Šuput, Halid Bešlić i mnoge druge glazbene zvijezde podržale su rad zaklade. Sama manifestacija koja je doživjela već tradiciju govori da je ovo osim te humane crte koja je vrlo bitna, da je dobra organizacija i da je ovo već neki događaj. I jedno s drugim ide i to je dobro. Kad učestvuješ, a znaš da si pomogao. Prije svega ta mogućnost nas kao ljudi koji se pojavljujemo u medijima i istupanja u medijima i progovaranja o razno raznim humanitarnim akcijama je uvijek ono što trebamo iskoristiti. Pa tako i danas kada je 10 godina zaklade Ane Rukavine, zapravo pokušavamo probuditi svijest kod ljudi da se isto tako prijave, jer svojom prijavom možda mogu spasiti nečiji život. Prije svega važno je to što se cijela Hrvatska zbog jednog prekrasnog humanitarnog događaja digne na noge, ljudi zovu na telefon, svi pjevači se odazovu, publika po ovom minusu dođe i stoji vani i mislim da je sve rečeno. Prekrasno, predivno i žao mi je što je to zapravo samo jednom godišnje, a ne i češće. Velika 10. godina za redom smo ovdje. Vidite koliko je ljudi na trgu, a oni koji nisu sa nama ovdje večeras, ja sam sigurna da su svi su ispred malih ekrana sa mobitelima ili sa telefonima u ruci i da zovu jedan broj 060-9000. Hvala svima, zaista hvala svima. A građani su pokazali solidarnost prema teško oboljelima u Hrvatskoj i svijetu i svojim pozivima na humanitarni telefon prikupili više od 1.200.000 kuna za daljnji rad zaklade. Ovo je kruna ove godine i svi 10 godina. Tako sam sretna jer su došli svi, od svih političara, toliko smo ujedinjeni i zato sam sretna što se ne dijelimo oko ovakvih pitanja, jer svatko može biti bolestan i svatko može trebati matične stanice. I zato sam sretna jer su svi odvojili vrijeme, znam da je mnogima teško, ali su došli. U prodavaonici glazbenih instrumenata Mega Muzika u Zagrebačkoj Vlaškoj ulici u srijedu 21. prosinca u 18 sati
bit će predstavljen projekt Hrvatski glazbeni proizvod, u kojem se predstavljaju vrhunski izrađeni glazbeni instrumenti domaćih graditelja, koji su već svojim radom prisutni izvan Lijepe naše. Poseban značaj prvoj prezentaciji ovog projekta pridonjet će i dodjela nagrade za životno djelo skladatelju i jednom od osnivača Hrvatske glazbene unije, Siniši Doronjgi Simpiju. Za kraj vijesti premijerno pogledajte spot benda Superstari. Ali sve u svemu to je